Jeste li se ikad zapitali kako je to studirati na fakultetu izvan Hrvatske? Osobno sam živjela i studirala u Francuskoj 5,5 mjeseci, pa ću vam predočiti neke razlike. U Francuskoj su ocjene od 1 do 20, a ne od 1 do 5. Iskreno, ne znam kako to oni boduju, ali ostavit ću to njima. Nastava ponekad traje i do 9 sati. Na mom fakultetu u Hrvatskoj nastava mi otprilike traje 3 do 4 sata dnevno, tako da mi je ono što je bilo duplo više bio poprilično veliki šok. Isto tako, u Francuskoj je sve digitalizirano. Na nastavi nema bilježnica i knjiga, već se očekuje da će studenti sve bilježiti na laptope. Jako ih je bitno imati jer se na većini predmeta koriste, točnije rade se ankete, prezentacije, i tamo smo radili jako puno istraživanja. Nastavu smo imali na čak 3 različita sveučilišta. Većinu predavanja smo imali na sveučilištu koje je bilo kao bazično, a onda smo povremeno mijenjali lokacije na ova druga dva. I zanimljivo je to što su te lokacije bile dosta udaljene, a u jednom danu smo ih morali i mijenjati. U Francusku sam išla u sklopu Erasmusa. A zanima me, jel ti misliš da bi neke od ovakvih stvarčica mi trebali provesti u Hrvatskoj? Piši u komentar!